Hvaljeni Isusi Marija, dragi gledatelji Laudato televizije. Dobrodošli u još jednu emisiju Radost, ljubav i u braku. S nama je u studiju, kao i svakoga utorka, pater Vatroslav Frkin. Hvaljeni Isusi Marija. Uvijek je amen. Evo, pater, kao počet ćemo sa molitvom kao što uvijek običajemo. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Zdravo, Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i vijeke vjekova. Amen. Majko dobroga savjeta, moli za nas. Isuse blaga i ponizna srca, učini srca naša po srcu svome. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Amen. Evo, sad smo osnaženi Božjim blagoslovom i odmah ćemo krenuti u onu srž problema. Prošli puta i onaj prije toga smo govorili o važnosti našeg kardinala Bozanića, njegove poruke, zatim o važnosti kardinala Stepinca. A ovoga puta još jedan kardinal sa nama u emisiji, a to je blagopokojni kardinal Kuharić, koji je puno toga govorio zapravo i o bračnoj tematici. Je. Dakle, ja bi... Prije nek dadem njemu riječ, prije bi ja jednu stvar iznio ovdje. Naime, utorak 4. prosinca 2018. Večernji list donio je jedan kratak članak, a naslov mu je tom članku Nikad nije kasno. Ispod toga je pod naslov Razvod nakon 62 godine zbog neslaganja. I nastavlja pisac toga članka. U Republici Hrvatskoj mjesečno se razvede otprilike 500 bračnih parova. A u statistiku će ući i supružnici iz Međimurske županije koji su se odlučili rastati nakon 62 godine bračne veze. Zahtjeve na općinskom sudu u Čakovcu podigao 85-godišnji suprug koji je naveo da se ne želi, da se želi razvesti od 4 godine mlađe supruge zbog neslaganja. Interesantno da naši sudovi, državni sudovi, a također je to mišljenje zastupa i drugi evropski sudovi kad se radi o obiteljima. Evo mišljenja švicarskog psihoterapeuta koji je napisao prvu psihologiju, ja bih rekao, u Europi, a ona je prevedena, diferencijalnu psihologiju muškog i ženskog. To je knjižica koja je prevedena na hrvatski Poslanje žene. A u drugoj knjižici koja nosi naslov Više razumijevanje u braku, na 9. stranici kaže: Važno je dakle da se bračna sreća zajednički izgrađuje. To ne valja da bude cilj, a ne unaprijed stečena povlastica. To mora biti cilj. A da se cilj postigne, potrebno je međusobno razumijevanje muškarca i žene. Takozvana nespojivost čudi je priča što su je izmislili pravnici kad nisu imali dokaza u prilog rastave. I kod nas mi je nedavno jedan pravnik rekao, kaže, pa vi sasvim suprotno govorite nego naši državni ženidbeni sudovi, da kad dođu na sud i kažu bračni par da su suprotne naravi, odmah dobe rastavu. To je glupost i nenormalnost. To se zapravo vama u praksi pokazalo kao nešto poželjno. To je normala. Jer uvijek se i uzimlju suprotni, jedan otvoreniji, drugi zatvoreniji. A dakle, isto i ovaj pravnik
dakle, Poltu nije psihoterapeut, isto misli. Kaže, dakle, to je, je priča što su je izmislili pravnici kad nisu imali dokaza o prilog rastave. Ili je zgodna izlika supružnika da prikriju svoj neuspjeh. Što se mene tiče, u to ne vjerujem, ni ja ne vjerujem. On je 40 i više godina radio sa bračnim parovima i on, iako je protestant, do istih zaključaka je došao do kojih sam i ja došao. Prema tome, ako se dvojica složu, a sa suprotnog, rekao bi, vjere, a vide, promatraju narav muškarca i žene, da ako se tu slaže, ja sam presretan bio kad sam ja prvi puta čitao te njegove analize, razgovore, to su dugogodišnji razgovori bili koje je on stavio i na papir o muževima i ženama. On je više, dakle, sa ženama razgovarao, a tu je isto uključena i psihologija muškarca, dakle, jedno i drugo. Dakle, on se s time ne sjednija. Kaže, nema nespojivih čudi. Bog spaja muško i žensko. On spaja suprotne. I imao sam nekih slučajeva gdje su mi došli. Sjećam se jednog slučaja prije nekoliko godina. Čim sam ih vidio, odmah sam zaključio, vi dvoje ne idete skupa. Ali se ja nisam htio petljati u to. To oni dva moraju prosuditi. I nakon, mislim, 3-4 mjeseca hodanja, jedno jutro ona mene nazove. Pater mene guši. Ja kažem, dođi, vidim s druge strane da plače. Kad je došla, ja kažem, čuj, ovo što tebe guši, ja sam vas prvi put kad sam vas vidio, vidio sam da ne ide skupa. Zašto? Jer su preslični u naravi. Dakle, preslične naravi ne idu. Dakle, suprotne naravi, jedan otvoreniji, drugi zatvoreniji, kolika je ta otvorenost i zatvorenost, to njih dvoje moraju prosuditi. Zato se i u ovom slučaju gdje sam ja očito vidio da ne idu skupa, nisam se ja htio. Oni su ti koji odlučuju da li će ići dalje ili ne. Dakle, o dečko je silno nju volio, on bi još danas uzali. Ona nije mogla više podjeti, znači presličnost. Znači, ta razlika zapravo u naravi je nešto što je... Evo, što je prirodno. Poželjno. Što je prirodno, tako je Bog zamislio. Suprotni su se interesantni čitav život. Pa kad gledamo svoje roditelje, i vi vaše, i ja svoje, i svi drugi, vidimo da su suprotni. Baš takvi su se interesantni. I takvi su si trebali, jedan drugom. I takvi su si trebali, ne, čitav život. Na kraju ovoga izvješća kaže novinar, prošle godine u Hrvatskoj je razvedeno 6260 parova, a u 2016. čak 7026. To su alarmantne vijesti o kojima treba razgovarati. Recite, pater, je li bilo takvih slučajeva kod vas da je netko došao baš pred rastavu pa da su se uspjeli pomiriti? Ma, i te koliko ih je bilo. Dođu, svađaju se i svađaju se, onda počnu mirno razgovarati. Ne? A to je već puno. Dakle, tu je prisutnost svećenika ili ako nekog imaju prijatelja. Evo, našao sam kako je majka svetog Augustina, Monika, radila na pomirbama. Pa to je, pazite, to je prije 1600 godina. U 4. stoljeću je Augustin živio i njegova mama. Ona, kaže, je radila na pomirbama pojedinih stranaka, dakle, pojedinih parova. Ona je već tada radila. Kaže, ona bi poslušala s jedne i s druge strane mnogo izljeva gorčine protiv druge strane. Kako ih običava rigati nadut i neobuzdan razdor. Kad se pred nazočnom prijateljicom u ujedljivim razgovorima iskaljuje neprovarena mržnja na nenazočnu neprijateljicu. Ali nijednoj nije ništa odala o drugoj,
osim onoga što je moglo pridonijeti njihovu pomirenju. Pametno. Dakle, nije ovo sad nekako otkriće. Dakle, crkva to ima, samo treba otkriti da se vidi. Recimo, ova Monika je imala muža Patrika. Ali prije svega, ona je borbu vodila kad je došla u kuću Patrikovu sa njegovom mamom, sa svekrvom, kako danas snahe zovu, sve krive. Šutjela je, molila je i trpjela. A tome da je od Patrika, dakle muža, mama bila protiv nje, puno su pridonijele sluškinje u kući. I ova je molila i čekala, konačno je svekrva progledala i onda je nastupila svekrva prema ovim sluškinjama i rekla je, koja meni jednu riječ u buduće kaže protiv snahe, dobit će batine. I tako je i bilo, su se lijepo povukle. Dakle, sklad nastaje između snahe i svekrve. Drugo, tu sad ima otac od Augustina je bio vrlo goropadan čovjek. Dakle, nagle naravi. I sad ona je isto postupila sa ocem kao sa njegovom mamom. Strpljivo. Strpljivo, polagano. I sad su žene, druge koje su dobile batine od svojih muževa u to vrijeme, one su ih pitale, dobro, pa kak ti nikad ne dobiš, mi sve znamo kak je on goropadan čovjek. A ona njima kaže savjet. Dok je on ljut, ja šutim. Kad se on ohladi, onda mu mirno reknem. I kaže, koje su ju poslušale, više nisu batine dobile od svojih muža. Koje nisu, te su dobile batine. E sad birajte. Znate, nedavno sam upravo s tom temom čuo jedan jako zgodan vic. Dolazi muž pijan kući i kaže ženi, ženo, kriv sam, napio sam se. A ona dalje priča, ali joj je rekao, ja sam kriv, a ti ćeš batine dobiti. I sada opet ona nastavlja, njemu drži lekciju. A on ju prekine i kaže, molim te, jesam li ti rekao kriv sam? Kaje se za to. A ti ćeš batine dobiti. I tako je i bilo na kraju. No, to je jedan šala vic, ali je vrlo indikativno. Da. Sjećam se jednog članka kojega je napisao jedan profesor koji je liječio žene koje su uho, grlo i nos, koje su s nosom vam razbijene došle k njemu, kaže, onda sam im dao savjet, ma nemoj kad je muž ljuti, nemoj ga još izazivati. I koje posluhne, srede se. Da, treba osluškivati narav svoga supružnika. Tako je. Dragi naši gledatelji, mi primamo vaše pozive na 0178888595. Također možete slati i svoje upite na našu elektroničku poštu radost.ljubavi@laudato.hr. A mi već imamo dosta pitanja pristiglih tijekom ovoga tjedna. Pokušat ćemo odgovoriti na neka od njih. Jedna naša gledateljica pita, odnosno pozdravlja, kaže, hvaljen Isus i Marija, zahvaljujem dragom Bogu na ovoj emisiji i njenim plodovima. Pitanje za Patra. Kako se nositi s nevjerom u braku? Situacija je dosta složena. Otkrila sam da je muž neko vrijeme imao aferu dok je radio na terenu. Sve je priznao i želi ostati s nama, ali meni se čini da je to najviše zbog djece. Kako vratiti izgubljeno povjerenje? Zadnjih godina se udaljio od vjere, ne pristupa sakramentima i odbija zajedničku molitvu. Vrlo je zatvoren, a ja sam umorna od izvlačenja riječi iz njega. Ako je moguće, bilo bi mi drago ako bih vas mogla kontaktirati jer sam daleko od Zagreba i nisam u mogućnosti doći osobno na razgovor. Boži blagoslov. Znači, prvo pitanje je kako se nositi s nevjerom u braku, zatim kako vratiti izgubljeno povjerenje i treće za razgovor. Dakle, onaj koji je nevjeran, ako su crkveno vjenčani, ja pretpostavljam da je to ispravno sklopljen brak i njih dvoje, a tu su i djeca. Dakle, ono što je on napravio,
To ne moraš odobriti, a njega nemoj suditi. Ima on svoju savjest. Drugo, zašto se to desilo? Tu je ljudska slabost vrlo velika. Sjetimo se evanđelja kako Isus postupa sa preljubnicom. Nije ju osudio, nije bacio kamen na nju. Znate, onu koju su doveli farizeji da baci kamen, to je bilo, trebala je biti kamenovana. A onda je on pisao, onda su oni njega opet pitali, tražili da Isus nju osudi. A kako je Isus postupio? Njima je rekao, tko je od vas bez grijeha, neka baci prvi kamen. I kako evanđelje predivno govori, počeli su od starijih. Dakle, stariji su više lopovluka u sebi imali. Prvi su odlučili ostaviti kamen. Nestali su jedan za drugim, svi su se udaljili. I njoj je rekao, gdje su tvoji tužitelji? Kaže, nema ih, ni ja te ne osuđujem. Idi i nemoj više griješiti. Drugo, da bi tog muža, ta mama, dakle, ova gospođa koja je postavila pitanje, vratila natrag, neka moli sa djecom zajedno. Jer kad ona s djecom zajedno moli ili ima kakvu molitvenu grupu, onda je Isus s njima. I ta je molitva zato silno jaka zajednička molitva. Dakle, na tu zajedničku molitvu, evo zadnji od Ivana, od Pavla VI do današnjega, zadnji 50. Svi pape preporučaju na zajedničku molitvu. Moli zajedno s djecom, kad ti se vrati nježna budi, nemoj mu prigovarat. Njemu je već dosta to, priznao ti je. Kao ovaj što je rekao, priznao, pijan sam, kriv sam. Ma oprosti mu, Bog oprašta, ak mi jedni drugima oprostimo. I nastoji da ga vratiš natrag i s trećom točkom, bračnim radosnim darivanjem. Hoće se tako vratiti ovo izgubljeno povjerenje koje... Izgubljeno povjerenje, sve se to može vratiti. Nama je Boga je moguće. Bog, kako god zločesti bili, kad se kajemo, Bog nam oprašta. Pa moramo mi jedni drugima oprostiti. Ono što je papa prije 3 godine u Krakovu ili prije 2 godine kad imao mladima, koje 3 riječi je izgovorio? Ne bojte. Hvala, molim i oprosti. Ova treća je najteža, znamo. A ja sam tu riječ čuo prije 40 godina u Brodu na ulici od jednog djeda koji mi je rekao, vi se bavite obiteljima, 3 riječi su, dakle već ljudi to znaju. Evo sad je papa samo mladima posvijestio, a posvijestimo se i stariji. I treće što pita naša gledateljica, može li se kontaktirati vas, a da se ne dolazi osobno? To je, ja mogu s njom razgovarati na mobitel. Imate mobitel, pa najveći između 9 i 10 me nazovite, pa ćemo pokušati se čak i naći vremena, možda 15 minuta prije 9 ili nakon 10 sati da ipak porazgovorimo ili koje drugo vrijeme, moramo se dogovoriti. Dobro, to ćete se vi onda detaljnije još. Još jedna gledateljica se javila, kaže, imam pitanje u vezi bračnog darivanja. Naime, moj suprug ne želi da postupamo u planiranju obitelji po Billingsovoj metodi, već koristimo metodu prekinutog odnosa. To mene kao vjernicu čini izuzetno nesretnom. Nikakva uvjeravanja s moje strane kod njega uopće ne prolaze. Što mi je činiti? Da li da ga odbijam u bračnom darivanju ili da to izbjegavam? Bojim se da bi nam to u brak donijelo velike probleme. Ovako je. On mora znati da se ti s tim ne slažeš, ali i takvo darivanje smiješ imati. To je njegov grijeh, nije tvoj. Prema to je najkraće, tako je nama profesor morala to protumači. Imamo jedan telefonski poziv. Hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je. Tko je s nama? Marija. Dobrodošli u emisiju. Izvolite. Pa evo, jako je dobra ova emisija. To bi je pohvalila. I najviše zove me radi oni što se znači kako spasi sve te brakove. I na svome slabosti, kad sam se gospodin me podignuo, dao mi priliku za novi život i crkveno sam, znači drugi brak je crkveni,
I živimo evo to u toj ljubavi. I sad sve se više otvara kako drugima pomoći da ne padnu u te grijehe. Kako moliti, ja i suprug zaista se evo trudimo, idemo i na misu i živimo molitvu. Kako donijeti recimo svojom djeci, svojim neputovima, svojim drugima, da je to tako vrijedno? Gledajte, ako vi provodite ove tri točke o kojima često govorim, ako vi dvoje zajedno molite, Isus je s vama, tu je Bog s vama. I On nebeskog Oca moli za vas, da vaša ljubav bude zdrava, da tu ljubav možete izljevati na druge. Tu je najbolje svjedočanstvo vlastitog života. Odgovorit ću vam još preciznije sa svetom Monikom. Dakle, prije 1600 godina, kako je ona tu situaciju riješila. Kaže ovako, kad je dorasla do udaje, dadoše je mužu kojemu služila kao gospodaru i nastojalo ga pridobiti za tebe, dakle za Boga, govoreći mu o tebi svojim kreposnim životom. Dakle, ona je više primjerom učinila nego riječima. Dakle, vaš primjer možda prije nije bio takav i sama spominjete, ali vaš primjer, sve se to dade popraviti, bilo u srednjoj dobi, bilo u starijoj, ma i u najstarijoj dobi, kad zajedno molite, kad ste vas dvoje nježni, prijatelji i kad imate zdravo bračno darivanje. To su tri točke koje su, moraju se zajedno, djeca nek vide i ovi vaši, da ste vi sretni. A te tri točke vidim kod svih i ovi dana sam imao slučaj gdje su mi preradosni muževi rekli pa to je divota, to je raj na zemlji. I je stvarno, jer je Bog zamislio zajednicu muškarca i žene da bude zajednica radosti i veselja. Ja Bogu zahvaljujem da sam iz takve sretne obitelji gdje su se oni voljeli, a i nas su voljeli svim srcem. I razderali su se, ništa im teško nije bilo, ni jednom ni drugom. Ja nemam bolje slike da vam bolji savjet dajem tu kao svećenik. Hvala vam lijepa na ovome. Ja upravo sada imam knjižicu koju sam prije par godina uzela Uslišane molitve mladića i djevojke. Evo tu imate prekrasni primjer. Super. Evo onda imate i primjere i svjedočanstva kojima se možete pratiti. Ali znate kad vi hoćete to reći mladima, naravno nema tu još sluha, još se to živi u svijetu. Kao što smo i mi, jeli bi živjeli u svijetu dok nisi otvorio neke oči drugačije da gledaš. Vi da Bogu preporučujte ono što vas ne čuju, to da. Bog mijenja srce, ne vi ni ja. Da. Moramo nešto i Bogu popustiti. I zato budite mirna, a Gospi posebno vam preporučam da molite na njena nakana, na njoj čitavu obitelj i sve one koje vam Bog šalje na put. Hvala vam lijepo. Hvala vama na pozivu. Lijep pozdrav i doviđenja. Svidjelo mi se jedno svjedočanstvo koje sam pročitala prošloga tjedna kada je jedan vrsni muž rekao da je brak predokus raja na zemlji. Evo, za njega je to tako i kao oca sedmero djece bilo jedno vrlo snažno svjedočanstvo s kojim je zapravo htio reći kako je to ono predivno i to je predokus. Yes. Predokus. I gledajte, čitao sam u jednoj knjizi, kaže muž je ženi utjelovljena ljubav i žena mužu utjelovljena ljubav. Pa to je prekrasno. Ne može ljepše od toga. Imamo još puno pitanja pa ćemo krenuti još na ova koja se nam pristigla e-mailom. Jedno od njih je što Pater Frkin kaže o zaljubljenosti. Je li zaljubljenost moguća u vezi bez dodira? Moguća je i ona zaista raste ako se jedno i drugo iskreno se volite. Drugo pitanje je od Ja znam da to vama djevojkama je
nepojmivo i silne reakcije doživljavam od parova mladi kad kažem ni za ruku i bez poljubca. Dečko šuti, ali djevojka se odmah buni. Ne? Ali nema drugo. Dakle, to je taj temelj koji je, to je beton, željezo, grubo kamene koje mora ići u temelj. Zaljubljenost, poljubci i sve ostalo, to je krov, to ide u brak. Da ne bu mrak! Pater, je li moguće hodanje dulje od 6 mjeseci? Vi ste to dali kao nekakvu okvirnu granicu prije par emisija, pa su ljudi pitali. Je li dakle, to... ja sam imao slučaj gdje su 4 mjeseca hodali, ali su dnevno, zreli su bili, imaju prekrasan brak, dvoje djece, prekrasne, oni su tu 50, ona je preko 40, ona je blizu 50, tako već nije u 50. Dakle, 4 mjeseca su hodali. I oni su, razlika je bila samo tjedan, dva, kad će se vjenčati. Ali oni su dnevno po 4 do 8 sati razgovarali. Mm-hmm. To je ono, kroz duge i nježne razgovore srce otvarate. Postajete jedna duša, jedno srce. I tu sad ne možeš reći 4 mjeseca, oni su se odlučili. Sjećam se u jednoj župi kad sam ih vjenčao, kaže mi župnik, pater, nije li to prerano, znate, tio me. Ali ja sam miran bio jer imam ovo svjedočanstvo. Imam. I vidim da se nisam prevario kad sam i nakon 4 mjeseca vjenčao. Uglavnom, 4, 6, 8, 10 mjeseci, rekao bih, gornja granica ako se ovako lijepo hoda. Naime, djevojka daleko prije sazrije da bi joj dečko bio muž. Dečko malo kasnije. Jer kod djevojke srce i intuicija se brzo spoje. Zato one prije sazriju. Kod dečka pamet i srce laganije. I sad kad dečko kaže dosta je, onda je mudrost djevojke da ne brenza, da ne zaustavlja, da idu pred oltar. Tako znači, dobro. Evo, ovi danas sam upravo takav slučaj imao. Molio sam ju, nemoj ga zafrkavati, dosta je. Ona bi još odlagala, nemoj. Kad ti je on rekao dosta je, sad je i njoj dosta. Dakle, hvala Bogu, ja vjerujem da će oni to riješiti ili za Uskrs, da će se već vjenčati, da ne odlažu. Dobro. Imamo još jedan poziv, s nama je na liniji tko. Hvaljen Isus i Marija. Hvala Isus i Marije, Anton na telefonu. Dobrodošli, Anton, izvolite. Evo ovako, ja sam otac 7 djece i 12 unučadi. I ovako zahvaljujem svećeniku na ovo lijepo i na vašoj emisiji. Baš mi je drago jer se puno brakovi rastavljali. Ovo što kaže, ja sam na njegovu stranu. Kad stavite ruku na križ, suprug i žena, pa to treba misliti do kraja života, a ne samo danas stavi ruku na križ, osramoti Isusa i na kraj ga napusti. Voditeljice, ako niste udati, molim vas, vodite računa kad se udate. Čim stavite ruku na raspelo, gotovo je. Ne smete Isusa iznenaditi. Ja sam 32 godine u braku, imam 7 djece i 12 unučadi. Sretan sam s time. Evo, hvala lijepa i želim vam sve najbolje. Bogu hvala i hvala na preporuku. Ja sam udana, sretno. jesam. Ja sam stavila ruku na križ i rekla svoje da, tako da 8 godina, ali evo, Bogu hvala, bit će ih. Ivana, smijete i reći kakva je situacija i obiteljska. Obiteljska situacija, 5 dijete na putu. 5 dijete na putu, evo vam. Sad sam sve o sebi rekla. I ja vjerujem s ljubavlju primiti. Je, naravno da je. Očekivano, izmoljeno, željeno, voljeno. U svakom slučaju. Imamo još jedan poziv. Hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je. Tko je s nama? Ivan je iz Vinkovaca i želim pozdraviti fra Vatroslava i vas, voditeljicu. I želim ju postaviti, odnosno zamoliti fra da nam, bio sam svjedok jednog seminara u Vinkovcima, kada je on održao i dao primjer, pošto smo svjedoci da se kod nas brakovi vrlo brzo jako puno raskidaju. I onda je on vrlo zorno prikazao na koji način treba sačuvati brak sa jednim sidrom. Fra Vatroslave, ako se sjećate toga sidra,
da se veže. Mm-hmm. Da se veže, veže brak za to sidro. Pa evo, ja bih vas zamolio ako ste... Hoću ponoviti to sidro. Od čega se sastoji? Dakle, hvala vam na pitanju. Molim. Prije 25 godina ili 28 godina jednom mužu Zadraninu, već sam 20 godina radio s obiteljima i došao sam do dvije linije. Jedna linija veza s Bogom, a druga linija veza muškarca i žene. I onda sam ja to njemu rekao da sam do te dvije linije došao nakon 20 godina rada s obiteljima. A onda mi je on odmah lupio, jer on je Zadran, on zna šta znači sidro. Kaže, pa to ti je sidro. Dakle, za to sidro ja sam... još trebao 10 godina da to sidro upotpunim. Naime, ova veza s Bogom od dola do gore, sidro, slika, to je veza s Bogom. To je molitva, nedeljna misa, ispovijed i pričest. Ova ravna linija sidra je na jednoj strani hodanje, a na drugoj strani brak. Dakle, hodanje mora biti povezano pogotovo sa prvom točkom, dakle sa Bogom. I zato već Papa Benedikt XVI preporuča, poziva mladića i djevojku, zarušnika i zarušnici, u zajedničkoj molitvi ištite od Gospodina da čuva i poveća vašu ljubav te očisti od sebičnosti. Sebičnost je kod hodanja tjelesnost. Nesebičnost je kada jedno i drugo nježno razgovaraju, kad otvaraju srce, najprije otvarati zajedno srce Bogu, a onda jedno drugome. I tako i Bog veže da nitko od ljudi i ne može rastaviti. I onda oni tako jedno i drugo sazriju, i onda idu pred oltar. Uh-huh. Nakon oltara dolazi i ova treća točka, bračno darivanje, koje ove dvije točke, duhovna i duševna ljubav, moraju pripremiti. To je uvjet, to je temelj da se zgrada bračne ljubavi ne razori. Uh-huh. Da bude čvrsta. A znamo da u temelje zgrade ne ide perje, nek ide beton, željezo i grub, Bog kamenje, da bude čvrsto, čvrstoću da je duhovna i duševna ljubav. Mm-hmm. A onda dolazi i ova tjelesna koja je i duševna i tjelesna, dakle, uzajamno prekrasan izraz za tu ljubav bračnu je uzajamno darivanje, što je već i Vatikanski koncil taj izraz upotrijebio, a ima također i u molitvi za vrijeme vjenčanja, dakle, i u obrednik je došlo u radosti uzajamnog darivanja budite nove živote. I to je naša zadaća. Pater, pita još jedna naša gledateljica, što kažete o hodanju na daljinu? Kada žive u dva različita grada, recimo, dvoje mladih. To je, evo ga, sad tu različito se može odgovoriti. Hodanje na daljinu, evo, imao sam slučajeve, čuli su se, vidjeli, zavoljeli su, krenuli su, ali evo recimo on je u jednom gradu koji je 300 km od grada gdje mu je djevojka. Oni su navečer zajedno molili krunicu na telefonu. Mm-hmm. To sam nekoliko slučajeva, vidite do čega mladost dolazi. To ja nisam nikada čuo da bi netko, cura i dečko telefonom molili krunicu. Dakle, da ih Bog povezuje po zajedničkoj molitvi, a onda imaju još i nježne razgovore. Mm-hmm. I sazreli su, evo, taj par sada čeka drugo dijete. Dakle, mm-hmm. on je došao u njezin grad, tu se zaposlio, evo ga. Mm-hmm. Znači, moguće je. Moguće je, moguće mm-hmm. je. Ne. Što mislite o upoznavanju na online platformama koje nude dopisivanje sa osobama koje su ti zanimljive u svrhu traženja bračnoga druga? Tu se nerijetko dopisuje sa više osoba istovremeno.
No, to moraš odabrati, to ne ide. Na 10 stolica se ne može sjediti. Znači, odabrati jednu osobu? Jednu osobu. Mm-hmm. E sad, za jedno sretno hodanje, meni je praksa pokazala kroz 30 godina do čega sam došao, da je uvjet da su iste vjere, dakle, mm-hmm. to prosuditi, da li ide na misu, da se ispovjeda, pričešćuje i da li moli. Mm-hmm. I druga stvar, onda s njim nježno razgovarati. Mm-hmm. Što više. U redu, znači priprema može i tako. Imamo još jedan poziv. Hvaljen Isus i Marija. I vama hvaljen Isus. Ko je s nama? Mato. Mato, dobrodošli. Prvo da pozdravim patera. Mi smo se upoznali prije 23 godine. On je bio kod mene doma. Imao sam bračni problem, jel, skoro od početka. Jel. Ta druga strana je trudila se, kopala je da raskopa brak i uspjela je, bez obzira na sve. Pa sam htio nešto spomenuti o čemu se jako malo priča. Da Svećen zna sigurno patera Pubala, pokojnoga, jel? On je bio njen ispovjednik, gdje ona tamo živi, pa sam rekao kako joj dajete hostiju ako se ona nije izmirila sa svojim bračnim prijateljem, drugom. Imamo tri sina, da se mene pitalo, bili bi ih još tri, znači. I onda sam mu rekao, zašto joj dajete hostiju ako se nije sa mnom izmirila? Nema se tu šta odgovoriti, kao prvo i kao drugo. Kažu mi da je 11 puta bila u Međugorju. Smetaju mi takve stvari. Ta gosta međugorska još nije priznata. Je? A ja tamo nisam bio ni jedan put, ali već godinama zalazim ovdje u klub slijepih i slabovidnih. I za mene su tu gospe, ako im ne pomagati. Eto, skratit ću da drugima ne oduzimam vrijeme. Hvala vam. Hvala vam, gospodine Mato. Evo, stižu vaši odgovori. Hvala vam puno. Ja se zaista tog slučaja ne sjećam. Mm-hmm. Trebalo bi sa ovim gospodinom koji mi je postavio pitanje, jer nemoguće mi je, znate. Sve zapamtiti nemoguće. Ako je meni kroz ovi 48 godina prošlo preko 15.000 parova, gdje bi ja sve to zapamtio? Naravno. Ja sam spreman i s vama razgovarati o svemu. Ako ste blizu Zagreba, dođite. Ako mogu iz Beča doći, ako mogu iz Njemačke doći radi svojih stvarnih problema, pa onda dođite i vi. Nedavno je jedna iz Dubrovnika došla, vjerojatno avionom. I kad smo završili dvosatni razgovor, kaže, sad će doći sin i njegova djevojka. Isto iz Dubrovnika. Pa, nije to prek svijeta. Da se netko u Dubrovniku tim bavi, onda bi te rekao, idi u Dubrovnik. Ne? Neću nikoga odbiti jer se ne bavi. Hvala Bogu, ja imam sad par njih koji su već kreću ovim putem da i oni ovaj teret nose. Jer to je strašan teret kojega svećenik uzima na sebe. Tolike tragedije, tolike suze što ja imam dnevno pred sobom. Dakle, stvari u ovome da bi trebali, javite se, ima moj mobitel, uzmite ga pa me na večer između 9 i 10 nazovite da se dogovorimo za razgovor. To je, ja drugčije ne znam. Ja ne mogu suditi onog svećenika koji je nju pričešćivao. Vidite, zato je jako za mene važno, to sam ja prije nekoliko godina stao na to stanovište, da par koji meni dolaze, bilo mladić i djevojka ili muž i žena, da je ja ne ispovjedam. Zašto? Da mogu s njima o svemu razgovarati. Da me jedan ne blokira ispovjednom tajnom. Vi ne znate kako je ona njega blokirala ispovjednom tajnom. Znate, tu je sad muka svećeniku. Da, na njemu je puno toga što... Ma jasna stvar, znate. Tako da... Da, u svakom slučaju je razgovor najbolje. Nazovite, ako smatrate da je korisno, nazovite pa dođite. Dobro. Još nam je jedno pitanje stiglo. Kratko kaže, što pater misli o tome da djevojka prva prilazi dečku? Ako je to loše, kako to izbjeći? Čuj, problem je tu stvarno.
prirodno je da dečko sebi djevojku bira, a djevojka njega odabire. A ako ti uspiješ da i on, da bude obratno, daj Bože, nemam ništa protiv, ne, pa nije moja da ja tebi to sad diktiram. Ali je, ovo je redovito i prirodno. Aha, da si dečko bira djevojku, a ona njega odabire. I sad misle dečke da su oni glavne, ma figo se, djevojka je glavna, ako se ti njoj ne sviđaš, ona ništa tebe eliminira i doviđenja. Ništa od toga. Iduće pitanje je kako bi trebala izgledati svađa, razmirica, nesporazum u katoličkom braku? Pomalo neobično pitanje, ali evo. Je, nije loše pitanje. Ali je legitimno. Pazite, stvar je u ovome da bračni par koji je zdravo krenuo, oni neće ni svađa imati. Mogu povisiti ton, onda drugi popusti. Dakle, to je mudrost. Kad jedan je zašiljio, da se još drugi ne šilji, nego da popusti. Pa drugi put će on, a drugi put ona. Ne? Dakle, tu je uzajamno razumijevanje. Dobro, znači ne postoje neki propisani scenarij. Kakvi propisani. To je život. Ne možeš ti sve u kalup staviti da bude. Digneš ton, digne ona. Onda treba jedan pametniji popušta. Mi mislimo da luči popušta, ne pametniji popušta. Pa ti popusti, drugi put će ona popustiti. Dakle, nije stvar u tome da jedan vječno popušta, drugi ne. To nije idealno. Ili da baš mora njegova zadnja biti ili njezina. Idealno je i dobro je da jedan i drugi zajedno razgovaraju, traže zajedničko rješenje. I to je onda bogatstvo. Ne? Tu, a onda se takvi mogu sate i sate razgovarati i nije im dosadno. To je sreća. Tako je. Jedna nam se gledateljica javila koja je već pisala nama, ali je htjela da je obrazložimo odgovor. Napisala je, zamalo mi je 43 godine i do sada, iako sam htjela, nisam uspjela stupiti u vezu s katoličkim dečkom koja je izgrađena duhovno i psihološki kao osoba. Katolkinja sam, to znači da nisam u nikakvoj vezi i to već godinama. Služim svoje oboljele roditelje. Je li za mene kasno s obzirom na osnivanje obitelji? Do kada je zdravo sklapati brak i kako naći osobu? To je prvo pitanje. Prvo, ja preporučam, moli na Gospine nakane, a Gospi preporuči svoju budućnost. Ja ovdje u Zagrebu, ako si ti u Zagrebu, ja ću te poslati i na grob sluge Božega Patra Ante Antića, koji je meni puno pomogao. Sad ću ti reći jednu scenu koju sam imao možda prije 10 godina. Došla je jedna mlada djevojka, željela bi se udati. Ja joj kažem, znaš šta, idi Patru Antiću da ti pomogne naći dečka i reći mu, pomogni meni, Vatroslavu si toliko pomogao, daj i meni pomogni. I onda je nakon jedan dana javila se Patra, našla sam dečka. Međutim, ta veza nije bila kako treba, ali ona je, evo sad se naskoro ipak udaje i mislim da je sretna. Eto, izvrsno. Jesu li te godine, 43 godine, prekasno, s obzirom na to da mnogi misle da neće moći imati djecu? Ne, nisu. Ja ću ti odgovoriti odgovorom jednog mladog ginekologa koga su žene pitale dob za rađanje. Nema je. Znači, dok si sposobna ostati trudna, dotle si i mlada. Tako je. Znači, nema kasnoće. Nema ista ta onda je se što prije. Neka ista ta gledateljica pita, zanima me stav oca Frkina u vezi razlike u godinama, odnos muško-žensko. Igraju li godine ikakvu ulogu u vezi? Znam da je potrebno biti punoljetan, ali ako je žena starija, dečko mlađi i to i 10 godina, ili ako je muškarac stariji od žene preko 15 godina, igra li to kakvu ulogu ili godine nisu bitne, već je bitnije da imaju zajedničku molitvu, viziju i djelovanje kroz život? Mislim da tu s godinama ja ne preporučam da bude mladić stariji od 10 godina. Ali do 10 godina bilo djevojka, bilo mladić, nema tu. Ak se oni vole, ja se sjećam u mom selu, žena je bila 10 godina starija od muža. Nikad, oni su se voljeli, nikad nitko
Jer to bi žene znale da je među njima nesklada bilo. Znate, to bi se pročulo. Čitavo selo se odmah. Znači, čim dve znaju, zna čitavo selo. Ne? Ali nije bilo nesklada. A kažem, evo, jučer ovi dana sam imao, mislim da su 12 ili 13, možda čak i više, imaju sretan brak. Ja više od 15 godina nikome ne bi preporučio. Ali čujte, opet se nađe iznimke. Nemojmo sad to generalizirati i ne treba tu praviti scene. Ne. U redu. Evo, ovaj par što mi je bio, znam da je prilična razlika. Sretni, zadovoljni, djeca su tu, oni zadovoljni. Šta hoće, šta briga za druge i za godine. Ne. Sjećam se jednog slučaja gdje je djevojka bila 5 godina starija od njega pa je imala kompleks. Još su hodali i došli su k meni i sad ona taj problem iznosi. Da je ona starija od njega, kak to. A on joj kaže, šta te briga, ja ću te štititi. Ne, ja ću te braniti. I branio. Nije. Dakle, stvarno nije problem. Ne treba tu praviti scene. I još jedno. Iako je redovitija ovo pojava, reći ću da je mladić od djevojke 3 do 5 godina stariji, ona mlađa. A tak je nekako poprirodno da se mlađim djevojkama stariji dečki više sviđaju. Starijim dečkima mlađe djevojke. Pa evo, tu je sad tu je ta. Dobro, ista ta gledateljica postavlja posljednje pitanje. Kaže, koliko se često mladić i djevojka trebaju čuti dok su samo prijatelji, ali eventualno razmišljaju o vezi. A koliko trebaju se čuti kad su u vezi? Isto tako, koliko se trebaju viđati često? Postoji li tu kakav obrazac? Dakle, dok su kao samo, recimo, pod navodnicima prijatelja, već čim između prijateljstva i između mladića i djevojke ide prema braku, budimo realni, nemojmo tu fantazirati, ne, pjesnički. Dakle, dok nisu konačno jedan ili drugi, dok dečko nije rekao, čuj, da li ti misliš ozbiljno sa mnom, a ja s tobom mislim, onda je mudro da se što češće čuju i da se što češće viđaju. Ne? Dakle, ti njihovi razgovori, pa kažem, u onoj, malo prije jedna spomenula onu knjižicu Uslišane molitve mladića i djevojke, tu mi kasnije, dakle, to su svjedočanstva 27 obitelji, dakle, parova koji govore o svom lijepom hodanju. Kaže, jedna je rekla, meni je oni dani hodanja s njim, jer su bili prekrasni, kaže, sjećam se, čitavog života ću se sjećati. Dakle, zašto da nemate lijepo kad može biti? Još nam se jedna gledateljica javila, jako puno žena nam se javljalo ovoga puta. Kaže, moje pitanje je kako mogu biti sigurna da hodam s pravim muškarcem i da je on moj budući muž. Inače imam 22 godine, već 3 godine sam u ozbiljnoj vezi, ali me buni to što se stalno preispitujem, je li to to? Mislim da fantaziraš. Ako ti dečko odgovara, nemoj ga zafrkavati. Kreni s njim ozbiljno, ali ozbiljno znači da moliš njim, ne u tvojoj kući, može u tvojoj kući s roditeljima. Kod njega nikako ne ići. Imate, hvala Bogu, gotovo u čitavoj Hrvatskoj prije mise su i krunica da se s Gospom povežete, da budete onda na misi, da s Isusom se povežete, dakle po molitvi, nedeljnoj misi, ispovjedi i pričesti i nježnim razgovorima. I samo na taj način će vam ljubav i rasti, sazreti, da ti on kaže malo dostaje, a ti već to i čekaš, jer uvijek djevojka prije sazrije i za brak nego mladić. A hoće li žena kroz to dobiti neku sigurnost da je to to? Sigurno, sigurno će dobiti. Ovako, ako fantazira ništa od toga, onda muči sebe i njega, ne? Vječno, da li je to ili nije. Ako si ista vjera i suprotna narav, to je to. A 3 godine ne bi hodala da ti on ne odgovara po suprotnosti naravi. Prema tome, nemoj ga zafrkavati što prije pred oltar. I u brak da ne bude mrak. Da ne bu mrak.
Još nam se jedna gledateljica javila. Hvaljen Isus i Marija, dečko i ja smo u vezi 5 mjeseci. Oboje smo katolici i praktični vjernici i hodamo u čistoći bez poljupca, iako bi ja htjela hodati u potpunoj čistoći bez zagrljaja i držanja za ruku. Ništa, nemam ti tu šta fantazirati. Ništa, ako on tebi kaže da to njemu ne smeta, ili nije normalan ili laže. A kaže gledateljica, svaki put kad mu predložim hodanje bez zagrljaja i držanje ruku, kaže da je to pretjerivanja. Kako da mu približim hodanje bez dodira? Znači, oni hodaju bez poljupca, ali uključeni su zagrljaja i držanje za ruku. Ma kaki, poludi, onak je normalno. Nema tu... Kako sada ona dečka uvjeri? Nisi autoritet. Ti uzmi situaciju u ruke. Zlato ne može i gotovo je. Mhm. Dobro. Ako on nju voli, on će to prihvatiti. Ali mu obeće aktivum žena, darivanje ti neće uskrčivati, dakle tu ga nećeš budanuti. Sada zlato ništa, ni ti ni ja. Mm-hmm. Mora tu odlučno. Da, vidimo da su i 5 mjeseci u hodanju, pa evo, možda to dovede do neke odluke tu, za brak. To ja ne odobravam. A sad, hoćeš li vi? Dođite, ja ću vas primiti. Evo, svi... Da i njemu fiziologiju rastumačim i tebi. Da znaš da nema zafrikancije. Dobro. To su bila... Ako ga iskreno voliš, da vam ljubav raste. A ljubav vam raste samo duševna sada do vjenčanja, ako ovako hodate. Nije za ruku i bez zagrlja, makaki. Poludi. Dobro, pater. To je to od naših pitanja što se tiče elektronske pošte. Još možda možemo primiti neki na 017888595, a dok nam ne dođe taj poziv, dužni ste nam ostali još ono o našem kardinalu Kuhariću. Njega se nismo dotakli još danas. Dakle, naš kardinal Kuharić 1993. je bila 900-godišnjica Zagrebačke nadbiskupije. I onda je bio skup znanstveni, to je bilo dakle, za tu godišnjicu u Zagrebu je taj skup bio. To je u glas koncila donio, obiteljski pastoral treba strukturirati. A jedan naslov je bio kardinal zahtijeva pastoral rastavljeni. Dakle, ovo što ja radim već od 71. On je 93. traži javno na tom skupu za Zagrebačku nadbiskupiju. I to je veliki članak u glasu koncila. Ja ga neću moći stići, samo ću važne... Samo vi polako, ne brinite se. U kratkoj raspravi postavljeno je pitanje o službenom stavu crkve prema sve većem broju razvedenih obitelji. Evo, ja sam u uvodu stavio toliki broj rastava. Crkva ne može nikada blagosloviti rastavu, rekao je kardinal Kuharić i nastavio. Pogrešno je misliti da oni koji su se rastali i ponovno vjenčali imaju pravo na euharistiju. Tu se misli na one koji su se... pred državom rastali. Gledajte koliki je nonsens, kolika je to nenormalnost, ja bih rekao. Da naši vjernici, katolici, sklapaju brak pred svećenikom, a idu na rastavu na državne sudove. To je već 45. kardinal Stepinac oštro osudio, jer je 5. srpnja 45. dakle, par tjedana nakon tragedije Blajburga, Stepinac šalje vjernicima Zagrebačke nadbiskupije poslanicu o kršćanskom braku. Tada je već Demokratska Republika Jugoslavija prisutna i ona je donijela 2 zakonske odredbe koje on navodi u svom, dakle, u pismu okružnici, kaže ovako. Jedna od njih određuje
da će u buduće državne vlasti na čitavom području Jugoslavije smatrati valjanim ne samo onaj brak koji stranke sklope u crkvi i po crkvenim propisima, nego i onaj koji sklope samo pred činovnikom gradski ili mjesni oslobodilački odbora. Druga opet odredba određuje da se u buduće na čitavom području Jugoslavije neće ženidbene parnice kao do sada voditi pred crkvenim ženidbenim sudovima, nego pred građanskim narodnim sudovima. Iznimku će činiti jedino slučaj ako obje stranke sporazumno zatraže da njihovu parnicu riješi duhovni ženidbeni sud. Predragi vjernici, ovim dvijema zakonskim odredbama stavljaju se katolički vjernici u pogibelj da ne sklapaju crkveni nego građanski brak i da dobivši možda razvod svoga braka po građanskom sudu sklope još za života svoga zakonitog ženidbenog druga novu, dakako građansku ženidbu. Zbog toga mi je kao pastiru vaših duša dužnost da vas imajući pred očima samo vječno i vremenito dobro za vas, vaše djece i čitavog hrvatskog naroda upozorim na one istine i zasade u katoličkom braku koje su gore navedeni odredbama državnih vlastima povrijeđene. Te istine su ove. Katolici mogu valjanu ženidbu sklopiti samo u katoličkoj crkvi i pred katoličkim dušobrižnikom. Drugo, sudbenost u bračnim parnicama katolika pripada samo katoličkim ženidbenim sudovima, a ne državnim sudovima. Zašto vjernici idu na državne sudove, a u crkvi su sklopili brak? Idi tu gdje si ga sklopio, tu ga idi rješavati. Ako svećenik sam ne može, ima crkveni ženidbeni sud da donosi odluku da li je valjan ili ne. A većina su valjani brakovi, a ide se državi da se, i to su zavaravanja, to su kriva gledanja, neispravna. Ja na povijedbama upravo takvi radim 48 godina, koji su valjano sklopili, a svađaju se, tuku, rastavljaju se. Na tim povijedbama to nam treba 100 svećenika najmanje, koji će to raditi, a ne država da se petlja u posao koji spada na crkvu, jer je obitelj božanska ustanova. Pater, lijepo ste to rekli i vjerujem da će to biti i naš zaključak. Još ćemo jedan poziv na brzinu primiti prije samo kraja emisije. Hvala Isus i Marija. Ko je s nama? Dobar dan. Dobar večer. Dobar večer, izvolite. Imam jedno kratko pitanje. Da li se mogu crkveno vjenčati ako se jedna supružnica su se razišli, a međuvremeno je jedna osoba umrla, poginula je. Da li se može ta druga osoba opet vjenčati u crkvi? Ona osoba ako je poginula druga osoba, ona je slobodna. Da. A da li je ova osoba s kojom se kani vjenčati, da li je ona slobodna? Da, slobodna je. Slobodna je? Onda idete župniku. Župniku ćete sve te dokumente podnijeti. I mislim da onda nema zapreke. Da, nema nikakve veze kad su... Kad su oni bili rastavljeni prije, mislim. Bili su u braku, ali su se rastali. Je, da li su crkveno bili vjenčani? Da, oni su bili crkveno vjenčani. Vidite, sad... tu je. Da. Tu je zamka. Da. To treba ispitati. Ako je on bio ili da. Ona s drugim crkveno bili... vjenčana... Da. Dok ne dobije crkvenu rastavu, ništa. Mislim da gospođa govori da je crkveno vjenčan bio ovaj par gdje je jedan ostao udovac. Da. Je li da, tako? Da. Znači, prije smrti supružnika su se rastali. Da. Ma nema tu veze. Uh-huh. Dakle, stvar je u ovome, ako je on sada slobodan, nije s nikim bio, dakle, koji je živ, drugo je pokojnic. Pokojnica ili pokojnik. Da, u redu. Znači, nema zapreke da se opet vjenčaju u crkvi. Da se sigurno, ovaj udovac ili udovica ne. Sa župnikom ćete to bolje riješiti.
Dakle, mislim da nema onda zapreke. Nema zapreke. Ako je, dakle, brak vrijedi crkveno sklopljen do smrti jednog ili drugog. Da, da. Eto. Ako je jedan pokojni, drugi je slobodan, može se. Eto, to je bilo to. Hvala vam na pitanju. Pater, hvala vam na današnjoj emisiji, na puno toga novoga što ste nam otvorili, ili na onome što smo utvrdili tijekom ovih sat vremena. Bogu hvala. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste i ovoga utorka bili s nama. Budite s nama i idućega. Živite do tada. Radost, ljubav i u braku. Božji blagoslovi. Doviđenja.